Znate, jučer se dogodio presedan na zadarskoj političkoj sceni. Jedna je osoba, navodno, radi moralnih razloga, podnijela ostavku, visoko pozicionirana, možemo to tako reći, to je predsjednik turističke zajednice Mario Paleka. A mi smo vas pozvali ovdje samo kako bi istaknuli jednu drugu činjenicu, a to je da nam jednostavno nije jasno kako se to časnika palube poziva na odgovornost, a kapetana broda se pušta sa strane. Skandaloznog puta u New York gdje su se trošila proračunska sredstva koja su trebala biti utrošena na uređenje komunalne ove gradskih komunalnih prometnica i svih ostalih stvari koje su potrebne za poboljšanje kvalitete života u gradu. Stoga mi s ovog mjesta tražimo odgovornost glavnih onih u lancu, odnosno tražimo ostavku i gradonačelnika Dukića i njegovog zamjenika Babića. Nakon toga mi ćemo ponuditi kao gradski vijećnici prvi ostavku i odvešćemo ovu po nama jednu nakaradnu situaciju koja je stvarno specifična možda u cijelom demokratskom svijetu gdje izvršna vlast nema većinu u gradskom vijeću, a odluke prolaze, proračun prolazi i ne samo to, na ovakav netransparentan način se troše novci. Sada jednog lokalnog redikula koji tu protestira zato što ukazujemo na problem najveći u Hrvatskoj, a to je zašto ovdje ne reagira vrh HDZ-a, zašto Andrej Plenković dopušta da se rade pritisci na državne institucije. I on ih radi, zapravo reći, zato su mu i puna usta kad se dogodi nešto kao sa Longinom, da kaže na takvoj sitnici, evo, vidite kako USKOK ili institucije rade svoj posao, a ne rade. Dio toga, ja ću se zadržati na činjenice. A činjenice su da je Branko Dukić gradonačelnik i predsjednik turističke zajednice. Znači, on je vođa puta u Ameriku, a ne Mario Paleka. To što je Mario Paleka planira put, nema nikakve veze. Mogla ga je planirati turistička agencija, jer je to bilo turističko putovanje. Pa što bi onda bila kriva za ono što se događalo tamo turistička agencija? U Americi Branko Dukić je iskompromitirao sam sebe. Niko njega nije iskompromitirao. On je na tim slikama, on je na tim snimkama. Dapače, on je iskompromitirao drugi, a ne da je njega neko iskompromitirao. I sad imamo tu situaciju da zbog moralnih razloga ostavku daje Mario Paleka, a Dukić je ne daje. Što to znači? Da li to znači da Branko Dukić nema morala? To je pitanje. Osim ovog slučaja, Branko Dukić je iskompromitiran na brojnim drugim slučajima, pa i ovoga što je spomenula kolegica HNK, gdje bi trebale ići kaznene prijave. Kad vam ja kažem da bi trebale ići, onda bi trebale ići. Jer sam vam u vezi Longina Leka točno i članak i stavak po kojem je trebala ići kaznena prijava, išla po njim. Znači, imamo jednog iskompromitiranog gradonačelnika i uz to imamo jedno nefunkcionalno vijeće. I svi, osim nas, odbijaju da provedu izbore u gradu Zadru za gradonačelnika i za gradsko vijeće.